pomysł! Ostani, Luka!
Ostali tu na povratno kod suca. Kreći se unutra, kreći se! Edi, igrača, iza, iza, edi! Vito, nemaš nikog, Vito! Vito, dame! Patrik, ja sam ponavno! Ne! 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 Bravo, mirno, Marko! Vrati unutra! Bravo, Marko! Naša lopta, ajmo! Igraj! Kreće! Mirno! Bravo, bravo, bravo! Bravo! Pika! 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 P
Edi, sve od tebe sad, ajde. Moraš krenut, ej, Jaki, sad dijagonalno. Sve. Dalje na kop, ostani Marko, ostani i ti, Vićo. Edi, Edi, čuvaj. Ej, Vito, Vito! Vito, vrlo ti ovdje, ti mi tu pomažeš. Edi! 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 Nemoj za živi da stoja. Jaki, samo dola pogori, ja govorim da govorim, ej! Prebaci! Što bi što su pašu? Čeg se boviš nas, stari? Vito! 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 Kad završi akcije, ješ na zadnjeg! Skrivi gol, ali da vidim da su tio. Bojiš mi se, nadeš... Ajmo skop, ajmo druga! U nije noga, pa to može svi. Ajde, skoči! Pucaj, pucaj, papu, pucaj, papi, pucaj, papi! Bravo! Ajde, ajde, ajde! Vito, Vito! Vito! Edi, Vito! Edi, ne staj! Ivana, odi, Ivana! Puci! Evo, ajmo! Vito, zadnji si igrač, može, možeš biti zadnji. Matej, papi, ajde na stranu tamo. Stisni tu, stisni tu. Bojiću, nema, vidite, dođe u sredinu više. Stisni sada. Bravo, zadnji, zadnji. Tako, Frane, bravo. Bravo, Miro. Bravo, Marki. Izlazi, Matej. Matej, izlazi, Vito je zadnji. Bravo, Matej! Bravo, Matej! Bravo, bravo, Marko! Bravo, crveno! Bojiću, Boki! Budi na lijevoj strani više, može! Vito, koordiniraj malo! Pazi, sredina ovdje, dvojica su, alo! Matoš, dvojica su! Eduard, ispred igrača, ispred! Zavrti lopcu! Zavrti je! Mano! Mano! Vidi, primanje u desno, liniju mu daj, dodavanje u desno, e, Vano, tu je bilo, vidi, e, gledaj, gužva, jedan, dva, tri, četiri, četiri, e, vidi Bojiću naprijed, vidi Bojiću naprijed, okreći, ajde, vidi jedin, vidi jedan, samo on može, bubu sad daj, šut, dobro, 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 Matej, idi, idi, igrači, imaš sad Vitu od traga, idi bliže tamo, stari, pa bliže idi! Pazi, Vito, Vito! Malo još, dečki, ajmo, ajmo. Još malo. Ajmo. Stoj. Pomozi nam još. Pazi, papi leđa, papi leđa. Eduard, ispred. Prva. Tako, dobro. Ispred, sam rekao. Ajmo za ručku. Edi, još. Još. Edi, još. Ajde, prva, pati, prva. Ajde, još malo, dobro. Ivanu. Au, te pravi, još, još, još. Ako je Vito, još čvršće, deska kuta! Bravo, deska kuta! Bravo, bravo! Crveni! Jedi! Samo brzaj pa, crveni! Brzaj pa! Ajde, samo ima! Paki! Paki! Paki to ovdje gore, samo služite malo, samo služite ovdje, tako! Edi, idi gore, pa! Tako!
Ajde!
da zbio stigo. Ajde!